Cijela Rusija doživljava strašan šok. Izuzetno važan čovjek otjeran je i izviždan, a njegov prisilni odlazak snimljen je mobitelom. Rusi ne mogu vjerovati što se moglo dogoditi nakon ovog ustanka. Nitko nije mogao podnijeti agresiju kojoj su bili izloženi. Takvo što nikada nije postojalo u Rusiji i nitko nije mislio da je to moguće. Što se stvarno dogodilo i o kome se radi sljedeće. Nekoliko građana koji se nalaze u Kazanu organizirali su nerede u centru za obuku, a nadležni policajac otjeran je psovkama i prijetnjama. Pukovnik je bio prisiljen otići nakon što je nekoliko Rusa organiziralo nerede u Kazanu, unutar centra za obuku. Njihovi razlozi bili su utemeljeni, a muškarci se nisu bojali boriti za ono što su zaslužili. Uvjeti u kojima su živjeli bili su neki jadni, među kojima su nedostatak dovoljno hrane, nedostatak vode, drva za ogrjev i poseban uređeni prostor u kojem su mogli oprati vlastitu odjeću. Zbog svega toga ljudi više nisu mogli izdržati i započeli su prosvjed. Pukovnik je zaprijetio da će pozvati vojnu policiju. Ruski građani ignorirali su časničke riječi, a također su mu zaprijetili da će ga pretući. Nakon toga, pukovnik je pobjegao iz centra za obuku, a dok je trčao prisegnuo je i zviždao od strane ogorčenih muškaraca. Prosvjed je bio drugi u jednom tjednu, a ruski građani žale se da su dobili zahđale strojnice od 1970-ih, a njihova uporaba je iznimno opasna, kažu. Nekoliko važnih ljudi posjetilo je postrojbu i kazalo kako su riješili probleme. Vaše mišljenje nam je važno, stoga nam ostavite komentar koji nam govori što mislite o kontroverznom događaju u Rusiji.